ili biskupija u prijevodu, koja je za sve katolike istočnog obreda koji žive na području Hrvatske, Slovenije i Bosne i Hercegovine. Znači, svi katolici istočnog obreda koji žive na tom prostoru pripadaju našoj eparhiji. Sjedište je ovdje u Križevcima, prije je bilo sjedište u Marči, manastir Marča, koji se nalazi od blizu Ivanić grada ovdje, a ovoga sada je sjedište već 250 godina ovdje u Križevcima. I ovdje imamo katedralu, imamo biskupski dvor, imamo druge institucije ovdje, časne sestre, bazilijanke imamo, imamo. Onda uz nas ovdje su znači monasi naši koji rade i žive ovdje u biskupiji. Zatim to su fokolarini koji u našoj biskupiji također žive i rade i zajedno radimo razne pastoralne i duhovne projekte. Imamo dva svećenika oženjena i imamo četiri monaha, tako da imamo različite ovdje kod nas u Križevcima. U Križevcima, baš to. Baš u gradu Križevcima. Da. E, to govorim za gradu. Sve zajedno onda... A u cijeloj eparhiji imamo oko 40 i nešto župa i isto tako 40 i nešto svećenika imamo sve skupa.